Kaže Allah tebareke ta'ala: "Omen a'rada an zikri, fa inna lahu ma'ishatan danka, wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma." Ko se okrene od moje opomene, ko se okrene od Kur'ana, ja ću mu dati da teškim životom živi. Osjećat će teškoću, osjećat će pritisak, nezadovoljstvo u duši. Wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. A na sudnjem danu ćemo ga proživjeti slijepim. Zamislite, na dunjaluku je bio osoba koja je vidjela, a na sudnjem danu će biti proživljen kao slijep. Pa će se zapitati, odnosno pitat će: "Lima hašarteni a'ma wa kad kuntu basira?" Zašto si me proživio slijepog kad sam bio od onih koji su vidjeli, imao sam vid. Kaže Allah tebareke ta'ala: "Kedalike etetke ajatuna fenesitaha." Isto tako tebi su moji ajeti dolazili, pa si ih ti zaboravio, odnosno zapostavio. Fekedalike al-jevme tunsa. Pa ćeš i ti tako danas biti zapostavljen, odnosno zaboravljen. Subhanallah. Čovjek zapostavio riječi uzvišenog Allaha dželle šanuhu na dunjaluku, nije Kur'anu pridavao pažnju. Okretao se od Kur'ana u želji da zgrne dunjaluk, da zgrne imetak, ne razmišljajući o posljedicama svoga ponašanja, ne razmišljajući o posljedicama svoje nepokornosti uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Znajte da život na ovom svijetu trebamo iskoristiti čineći djela kojima se približavamo uzvišenom Allahu dželle šanuhu. Ne mareći za kritikom kritičara i ne mareći za pohvalom onih koji nas hvale, mi moramo imati pred sobom jasan cilj, a to je da želimo biti pokorni uzvišenom Allahu i da poduzmemo sve mjere i sve korake da se svome gospodaru što više približimo. Ako to budemo činili, zaista ćemo svoj život na ovom svijetu iskoristiti u prave stvari. I na drugoj strani, iskoristit ćemo svo raspoloživo vrijeme kako bismo se svome gospodaru što više približili. Assalamu alaikum wa rahmatullah.